U Hrvatskoj je do sada dijagnosticirano više od 700 različitih rijetkih dijagnoza, u svijetu više od 7000. Rijetke bolesti javljaju se kod 5 pojedinaca na 10000 osoba. U Europi od njih boluje između 6 i 8% cjelokupne populacije. Jako teško se dijagnosticiraju, to je neka problematika koja ih prati, da velik broj ljudi traži dijagnozu i od 5, 10, neki i više godina. Osim toga, kad i saznaju da imaju rijetku dijagnozu, to su najčešće neizlječive bolesti bez lijekova, čak i simptomatskih lijekova, samo 1% rijetkih bolesti ima lijek. Prate ih najčešće i multidisciplinarni timovi, tu nikad nije samo jedan liječnik, nego velik broj specijalista koji moraju zajednički surađivati. Iz područja naše županije ima oko 30 ljudi koji boluju od rijetkih bolesti. Naime, možda je taj podatak i veći, ali teško je do njega doći. I zato nam je želja i ove preskonferencije danas da ljudi saznaju da postoji i Hrvatski savez za rijetke bolesti, a isto tako i da županija brine o takvim ljudima, da se jave, da im se može pomoći. Jer normalno čim naziv kaže rijetka bolest, sigurno je da je puno teže doći do adekvatne liječničke skrbi i adekvatnog liječničkog tretmana. Stoga Koprivničko-križevačka županija nastavlja dobru suradnju s Hrvatskim savezom za rijetke bolesti, koja je počela prije 3 godine podrškom kampanji Zajedno za rijetke. U Podravini i Prigorju napravit će se analiza stanja o socijalnim uslugama, a dogovoreno je i daljnje razvijanje usluga kroz pilot projekt Case Managera. Savez, koji trenutno broji više od 1000 članova iz cijele Hrvatske, radi i na opsežnoj bazi rijetkih bolesti. Na tom uzorku ćemo raditi prvu analizu stanja u rijetkim bolestima. Dobit ćemo sliku profila naših članova iz socijalnog i zdravstvenog aspekta. Svakako ćemo vidjeti neke razlike po županijama, vidjet ćemo gdje možda malo šteka socijalna strana, gdje zdravstvena, gdje se više treba usmjeriti na educiranje. Vidjet ćemo kakva je situacija sa odgojno-obrazovnim ustanovama, dobit ćemo kompletnu sliku o tome tko liječi te pacijente, da li postoje lijekovi za njihove bolesti, kakva prava ostvaruju, koji su stupanj invaliditeta. Koprivničko-križevačka županija svim svojim stanovnicima nastoji pružiti najbolju moguću zdravstvenu skrb, naglasio je zamjenik Ljubić. Od naše 4 ustanove koje redovito nas izvještavaju o svom djelovanju, do toga da mi pomažemo i zdravstveni nadstandard, što je stručna konzilijarna pomoć u Križevcima i u Đurđevcu. Isto tako gledamo da privučemo mlade liječnike u našu županiju sa subvencijom kamata za kredite. Besplatan broj telefona Saveza je 0800 9966. Linija je to na kojoj rade stručni djelatnici, socijalna radnica i psihologinja, i na kojoj će svi koji boluju od rijetkih bolesti dobiti sve potrebne informacije.